olimpijske igre kao mene, za mene kao mladog skijaša predstavljaju neki veliki uspjeh zaista, zato što da sam se pitao prije par godina da ću zapravo ja ići na olimpijadu, ne mu vjerovao. Ja sam čak u prošle sezone uspio da ostvarim A normu, tada je sve nekako postalo stvarno i od tada je krenula ta neka priča ja na olimpijadi. Pripreme znači teku jako dobro i pripremamo se trenutno na Ski centru Ravna planina na Majneksu. To su te neke pripreme unutar Bosne i Hercegovine što mi možemo vršiti skijaške, uključujući i kondicione treninge nakon skijanja. A sve do sada smo se pripremali na raznim skijalištima po Austriji, po Italiji i tako dalje, Sloveniji, gdje smo obavili neka takmičenja također i samo nekako pripremamo formu, sve za predstojeće olimpijske igre. Ja ću nastupiti u slalomu i veleslalomu na olimpijskim igrama. Nadam se plasmanu u 30. u svijetu, što je jako zadovoljavajuće i jako dobro za skijanje općenito, alpsko skijanje. Naravno uvijek ciljam ka vrhu, ali vidjet ćemo kako će biti sve i kako će proći.